možemo na drugo pitanje. Drugo pitanje, ovih dana sam pročitao na jednom našem portalu i u novinama podatak koji je mene osobno iznenadio, jer tada u to vrijeme nisam bio u Vodicama, da je isplaćeno oko 30 milijuna kuna za Gortan u zadnjih nekoliko godina. Na ime obeštećenja ovih ljudi koji su uzeli apartmane pa nisu dobili, pa nije izgrađeno, pa da je Gortan 2 milijuna maraka uložio za gore prostore gdje su trebali preseliti Gortan Arausa. I sad mene interesira dokle će to trajati, koliko nas još čeka da iz našeg gradskog proračuna izađe novaca, da mi platimo i sudske troškove i ova obeštećenja. Kad će se ono, ne znam kako da nazovem, ono ruglo našeg mjesta maknuti na bilo koji način, ili da li će se uopće tamo graditi, kakva je situacija, ja bih molio odgovor precizan. Ako ne možete mi sad dati odgovor na to, da mi date pisano. Pa evo, problem Gortana i sudski spor je puno stariji nego što sam ja u ovom gradu, pa ću onda moliti i pročelnicu, pravnicu, da onako najkraćim crtama vam kaže stanje u tom predmetu. Ono što je objavljeno na stranicama grada i što je činjenica da smo mi nedavno jednoj obitelji po presudi suda morali platiti negdje nešto više od 80.000 kuna. Što se tiče stanja sada na lokaciji ex-Grboplastika, to je sada čisto vlasništvo grada Vodica i već za sljedeću turističku sezonu planiramo onoliko koliko se može, bez da idemo u neku veću dokumentaciju, urediti taj prostor, urediti ga u prvom redu za jedno veliko parkiralište, a oni objekti koji se daju sanirati i urediti išli bi na jedno kraće vrijeme na iznajmljivanje do konačnog vođenja svrsi i do onog trenutka dok ne budemo i promijenili prostorni plan za neku veću i značajniju investiciju. Tako da vjerujem da će to drugačije izgledati već za ovu turističku sezonu, a nakon toga bi trebala uslijediti jedna kvalitetnija rekonstrukcija, a to zahtijeva i veće iznose u proračunu. Evo, ja ću sad moliti pročelnicu, pravnicu koja je upoznata detaljnije s tim predmetom da vas ukratko upozna, a šta se tiče samih iznosa, koliko je plaćeno, koliko je grad platio odštetu, to nije bilo objavljeno na stranicama grada, to je jedan naš portal premija ranije od novina, tako da mislim to su podaci. Pa evo, sad ću moliti pravnicu. To je dosta, reći nešto ukratko, to znači opisati od 88. do današnjih dana. U ovom trenutku grad je vlasnik 4 čestica koje ukupno imaju oko 10 milijuna kuna vrijednost. Što nas eventualno još očekuje, vodi se upravni postupak za naknadu bivšim vlasnicima. A tko su bivši vlasnici? Bivši vlasnici su oni koji su bili vlasnici tog zemljišta prije 1953. godine, kad je nastao autoremont. I zapravo za izgradnju tog onda trgovačkog društva, poduzeća, je bilo izvlašteno od njih zemljište i mislim, koliko sad ne možemo ništa prejudicirati, da dobro stojimo i u tom upravnom postupku, da neće moći biti udovoljeno zahtjevu bivših tih vlasnika, jer su se u međuvremenu pravnim sljedništvom i raznim pravnim poslovima izmjenjivali vlasnici. Što se tiče isplata ovoga grada prije općine Vodice, općina Vodica je dakle naslijedila te dugove i imala velike probleme. U jednom periodu
znači od 1993. do negdje 1997. godine i doista pravno je općina kao jedan od subjekata bivših samoupravnih sporazuma koji su na sudu bili tretirani kao ugovori već u ovoj našoj sadašnjoj državi i Gortan zbog pretvorbe i privatizacije se jednostavno nije u jednom periodu od par godina nije uopće znalo tko je pravni slijednik ondašnjeg Gortana, a grad Vodice, odnosno općina Vodice, je bila netko ko je bio uglavnom županijskim sudovima i ovrhama, prinudno je morao isplatiti udružiteljima sredstava, jer to trebao je biti izgrađen poslovno-stambeni objekt Male Vruje, koji se gradio, jer takav je bio sustav socijalizma, samoupravnim tim sporazumima o udruživanju sredstava. A mi kao pravni slijednik bivšeg OSIZ-a u stambenoj oblasti smo morali vraćati udružiteljima sredstava određena prilično milijuna, ne znam sad, to bi trebalo vam izvući ako baš točno, ali to je više puta bilo u službene, neslužbene, privatne ili kakve druge svrhe objavljivano. Dakle, iako nepravedno, ali jednostavno smo to bili obvezani i vraćali smo te velike dugove. Evo, ukratko sam vam probala. Šta dalje, šta sad? Pa rekla vam je gradonačelnica, u našem je vlasništvu, znači ipak smo uspjeli nakon dugo godina, vratili smo u svoje vlasništvo te nekretnine. Sve? Sve. To je trokut, čestica zgrade, pod česticom zgrade je sve ono što je drvoplastika i bivši autoremont i jedna čestica preko puta, na kojoj već je parkiralište, na trokutu je parkiralište. Svaka čast.